Računalna grafika. Novi medij vizualno-likovnog odgoja i obrazovanja. Autorice docentica Dubravka Kuščević, izvanredna profesorica Marija Brajčić i Mijaljica sveučilišni asistent. Računalna grafika dio je informacijsko-komunikacijskih tehnologija koja se bavi dobivanjem grafičkih prikaza uz pomoć računala te se primjenjuje u različitim znanstvenim i tehničkim područjima i u industrijskom i grafičkom oblikovanju. Računalna grafika je nova vizualno-umjetnička vrsta likovnog stvaralaštva, kreirana je pomoću računala, a obuhvaća stvaranje, pohranjivanje i obradu slikovnih sadržaja, odnosno stvaranje grafičkih prikaza uz pomoć računala. Tako možemo reći da računalna grafika predstavlja sinergiju znanosti i umjetnosti. Razvoj suvremenih tehnologija uz primjenu pedagogijskih načela omogućio je novu obrazovnu paradigmu e-učenja što predstavlja kvalitetnu podršku učiteljima i odgojiteljima u prijenosu znanja, vještina i sposobnosti. Računalo u likovnoj nastavi koristi se na različite načine, s jedne strane kao e-učenje, a s druge kao umjetničko izražavanje. Prema nekim istraživanjima je utvrđeno kako Moodle kao oblik e-učenja pruža mogućnosti učenja različitog sadržaja, između ostalog i suvremene umjetnosti u osnovnoj školi, te na visokoškolskoj razini, prema mišljenju studentica, utvrđeno je da se nastavni sadržaj kolegija metodika nastave likovne kulture mogu oblikovati, razvijati i implementirati u nastavni proces pomoću sustava Moodle. Interaktivna platforma Google Arts and Culture, koja je nastala u suradnji s brojnim muzejskim institucijama, nudi ljubiteljima umjetnosti, djeci i mladima iskustvo virtualnog posjeta odabranoj muzejskoj instituciji, gdje mogu saznati sve o predmetu interesa. Odgojitelj ili učitelj mogu je uspješno koristiti i u odgojno-obrazovnom procesu u kojem mogu dobiti alat s kojim se može upotpuniti nastavni proces. Predmet ovog istraživanja je visokoškolska nastava likovne umjetnosti na kolegijima koji se bave umjetničkim obrazovanjem na Filozofskom fakultetu u Splitu, a istraživanje je usmjereno na odgojitelje predškolske djece te na učitelje i njihova iskustva u izradi računalnih grafika. Cilj istraživanja je utvrditi interes, motivaciju i zadovoljstvo studenata prema kreativnom izražavanju u računalnoj grafici. U okvirima ovog istraživanja željeli smo se fokusirati na sljedeće istraživačke zadatke. Jesu li studenti motivirani za likovno izražavanje u računalnoj grafici i zbog čega? Jesu li studenti zadovoljni likovnim oblikovanjem u računalnoj grafici? Ispitati žele li studenti više oblikovati računalnom grafikom na nastavi tijekom vježbi iz likovnih kolegija i ispitati kvalitetu računalnih grafika studenata. U istraživanje smo krenuli s hipotezama. Studenti će biti motivirani za izražavanje u računalnoj grafici. Studenti će biti zadovoljni ovakvim načinom likovnog izražavanja. Studenti će željeti više ovakvih aktivnosti u nastavi. Kvaliteta računalnih grafika bit će osrednja. U istraživanju je sudjelovalo 106 studenata, pri tome 53 studenata s odsjeka za učiteljski studij i 53 studenta ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Studenti ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja nalazili su se na prvoj godini studija, dok su studenti učiteljskog studija pohađali četvrtu godinu studija. Istraživanje je provedeno tijekom 2022. 2023. i 2023. 2024. godine u okvirima likovnih zadataka koje studenti realiziraju na vježbama. Kako bi se studentima omogućila sloboda u izražavanju, omogućen im je slobodan izbor kompozicije, likovnih i kompozicijskih elemenata te slobodan odabir motiva putem kojeg su se likovno izražavali.
Također im je omogućen slobodan odabir programa u kojem će se likovno izražavati, a većina studenata odlučila se za Paint, Tux Paint i Sketchbook. Likovni radovi prikupljeni su od studenata tijekom redovite nastave na kolegijima vizualno-likovnog odgoja i obrazovanja i to na satovima vježbi. Za prikaz rezultata korištene su i postotne vrijednosti. Analizu i procjenu studentskih likovnih radova prikupljenih tijekom istraživanja provele su likovne pedagoginje, autorice rada. Kvaliteta likovnih radova studenata procijenjena je prema sljedećim kategorijama. Kvalitete računalne grafike predstavlja kategorija 2, osrednje računalne grafike kategorija 1, a lošije računalne grafike kategorija 0. Procjena grafika vršila se prema sljedećim kriterijima. Bogatstvo likovnog jezika, dobra uporaba crta, boja, ploha, ritma, kontrasta, originalnost u iskazu likovnog motiva i odsustvo šablonskog i stereotipnog načina likovnog izražavanja. Slijede rezultati istraživanja prikazani u postotnim vrijednostima. Na pitanje jesu li studenti motivirani za likovno izražavanje u računalnoj grafici i zbog čega, 29,2% studenata je odgovorilo kako je izrazito motivirano za likovno izražavanje u računalnoj grafici. 47,2% studenata niti je motivirano, niti nemotivirano, dok je nemotivirano 23,6% studenata. Kada govorimo o motivaciji i zadovoljstvu, razliku možemo objasniti prema tvrdnji da je motivacija usmjerena na žudnju za rezultatom. Motivacija je unutarnji osjećaj koji je kod svakog pojedinca različit, te bi on trebao potaknuti pojedinca na poboljšanje efikasnosti, povećanje proizvodnosti, kreativnosti, dok je zadovoljstvo predstavlja posljedicu ostvarenog rezultata. Motivacija zapravo pridonosi zadovoljstvu u postizanju ostvarenog cilja, a motivacija je često rezultat očekivanja o budućnosti, a zadovoljstvo aktivnošću je rezultat prošlih događaja. Kao razloge za motiviranost za likovno izražavanje u računalnoj tehnici, studenti navode: motivirana sam jer smatram da je u današnjem svijetu tehnologija vrlo važna. Uz pomoć suvremene tehnologije i alata koji nam se nude, puno je lakše predočiti nešto što sam zamislila. Studenti koji su bili osrednje motivirani navode uglavnom sljedeće razloge. Nisam sasvim nemotivirana, međutim ako se želim likovno izražavati, ne želim to raditi na računalu. Kao razloge nemotiviranosti studenti navode: ne preferiram rad na računalu, znatno su mi draže boje i kistovi i nered koji se oko njih stvara. Slijede rezultati subjektivne procjene zadovoljstva studenata prikazani grafikonom 2. Na pitanje jesu li studenti zadovoljni likovnim oblikovanjem u računalnoj grafici, pri čemu smo u hipotezi 2 pretpostavili da će studenti biti zadovoljni ovakvim načinom likovnog izražavanja, rezultati pokazuju da je 9,4% studenata bilo izrazito zadovoljno, 47,2% studenata niti zadovoljno niti nezadovoljno, dok je 36,8% ispitanih studenata zadovoljno, a nezadovoljno 6,6% studenata. S obzirom da su neki studenti bili zadovoljni dok su drugi bili nezadovoljni sa izradom računalnih grafika, možemo reći da je zadovoljstvo složen pojam te je teško mjeriti objektivnost. Zato smo željeli saznati zbog čega su studenti bili zadovoljni, nezadovoljni, odnosno osrednje zadovoljni navedenom aktivnošću. Kao razloge zadovoljstva studenti navode: izrazito sam zadovoljna jer mogu nešto novo i drugačije isprobati. Zadovoljna sam jer je integrirana tehnologija u likovno izražavanje. Osrednje zadovoljni studenti navodili su sljedeće: niti sam zadovoljna, niti nezadovoljna, nemam o tome mišljenje. Niti sam zadovoljna, niti nezadovoljna, smatram da je jako dobro isprobati likovno izražavanje u računalnoj grafici, ali ne i da to bude jedini način likovnog izražavanja.
Studenti koji nisu bili zadovoljni naveli su sljedeće. Nezadovoljna sam jer je zabavnije i poučnije kada se radi rukama na listu papira. Nezadovoljna sam, ovakvi likovni radovi nisu mi estetski privlačni. Nadalje smo željeli istražiti žele li studenti više oblikovati računalnom grafikom na nastavi tijekom vježbi iz likovnih kolegija, a pretpostavili smo u hipotezi 3 kako će studenti željeti više ovakvih aktivnosti u nastavi. Premda studenti nisu pokazali pretjerani interes za ovakve aktivnosti, ipak 37,7 studenata želi više ovakvih aktivnosti. Da je dovoljno ovakvih aktivnosti smatra 22,6 studenata. Da nema potrebe za još aktivnosti izjasnilo se 20,8% studenata. Ostali studenti pokazuju slabiji interes prema računalnoj grafici, pa tako je sasvim svejedno 17,9% studenata i 1% studenata izjasnilo se kako nisu sigurni žele li više ili manje ovakvih aktivnosti. Dalje smo željeli istražiti jesu li studenti ostvarili kvalitetne likovne radove u ovom mediju tijekom likovnog oblikovanja. 106 studentskih radova procijenili smo prema kategorijama 0, 1, 2. Rezultati u postotnim vrijednostima u grafikonu 4 pokazuju kako je u kategoriji 2 28,3% studenata ostvarilo kreativne radove. Najviše je radova bilo u kategoriji 1, njih 42,5%, što označava kategoriju osrednje kreativnosti. Dok je u kategoriji 0 bilo 29,2% likovnih radova studenata. U ovom istraživanju rezultati pokazuju kako je malo manje od polovice studenata osrednje motivirano, čime hipoteza 1 studenti će biti motivirani za izražavanje u računalnoj grafici nije potvrđena. Očekivali smo bolju motivaciju studenata prema likovnoj tehnici koja odgovara duhu vremena i predstavlja jedan od suvremenih načina likovnog izražavanja. Možemo zaključiti kako je zadovoljstvo studenata bilo osrednje, jer je najviše studenata niti zadovoljno, niti nezadovoljno likovnim aktivnostima u računalnoj grafici. Time je hipoteza 2 djelomično potvrđena. Zadovoljan student bit će produktivniji što se reflektira na njegov rad. Zadovoljstvo predstavlja pozitivan stav vezan uz posao koji se obavlja, a koji proizlazi iz vrednovanja aktivnosti koja se obavlja. Premda studenti nisu pokazali pretjerani interes za ove aktivnosti, u većem postotku su se izjasnili da žele više ovakvih aktivnosti, čime je potvrđena hipoteza 3. U istraživanju kvalitete likovnog oblikovanja u mediju računalne grafike studenata na temelju procjene likovnih pedagoginja, rezultati su pokazali da je najviše radova bilo u kategoriji 1, ujedno i kategoriji osrednje kreativnosti, a čime je potvrđena hipoteza 4. Možemo reći da je informacijsko-komunikacijska tehnologija kvalitetna podrška nastavnicima u realizaciji nastavnog procesa, što predstavlja novu paradigmu stjecanja znanja studenata u 21. stoljeću. Nova tehnologija otvara nove perspektive u vizualno-likovnom odgoju i obrazovanju. Dakako, informacijsko-komunikacijska tehnologija nikako ne može nadomjestiti iskustvo neposrednog stvaranja osobnog likovnog djela, no u okvirima fakultetskih učionica ona može predstavljati vrijedan alat radi unapređenja kvalitete nastavnog procesa. Ključ za razvoj znanja, sposobnosti i vještina studenata leži u inovativnim načinima poučavanja i novim medijima koji se uvode u nastavu.